U Ljubljani održan je susret katoličkih medijskih djelatnika Hrvatske i Slovenije, kojeg su organizirali odbori za medije dvaju biskupskih konferencija. Tema susreta je bila čovjek, nositelj komunikacije u vremenu umjetne inteligencije. Ne smijemo nikad smetnuti s uma dragocjenu važnost katoličkih novinara koji nisu samo informatori o događajima, nego su u službi formiranja javnog mnijenja, ne samo katoličkog, a samim time su i u službi pastorala. Stoga se nameće neophodna potreba odgoja. Najprije nas u crkvenim službama, bogoslova, svećenika za nastupanje u medijima, a onda i formiranje katoličkih novinara, laika, koji će biti dovoljno formirani i o terminologiji crkve, u njezinoj strukturi i barem temeljnim teološkim postavkama da mogu kompetentno odgovarati na izazove ovog vremena. Radostan sam što je došlo do ovog susreta, da skupa poslušamo predavanja i da se družimo, te obogatimo naše djelovanje. Sljedeća godina je jubilarna godina, a njeno geslo je Nada ne razočarava. Svi smo mi hodočasnici nade. Zahvaljujem vama medijskim djelatnicima, jer upravo vi pronosite nadu i radost. Istaknuto je između ostalog kako ovakvi susreti nisu nešto potpuno novo, već kako je i prije bilo sličnih inicijativa i susreta. 1989. smo osnovali Društvo katoličkih novinara u Jugoslaviji, u kojoj su zapravo bili i hrvatski i slovenski katolički novinari uz druge. A ovakove susrete jako je važno održavati i na tragu su onoga što su već tada radili urednici Družine i Ognjišća s jedne strane, Bolej i Klemenčić, odnosno Mataušić, koji je bio osnivač Hrvatskog društva katoličkih novinara sa hrvatske strane, gdje smo se družili i razmjenjivali iskustva. Mislim da je izuzetno važno upravo zato jer imamo i zajedničku prošlost i zajedničke neke probleme sa kojima se suočavamo, a zapravo smo si i teritorijalno vrlo blizu. Ko je neko rekao danas, Slovenci i Hrvati nikad nismo bili u ratu, znači nekako smo kulturno, ne znam, državno, nekako možemo uvijek lijepo sudjelovati i na razini katoličkih medija isto tako. Jako se mi zdi važno da se barem jednom u godini da je takav susret, kratko, slatko, toliko da znamo ko smo, ko je ko. Sad ću citirati krčkog biskupa, župana, prijašnjeg biskupa, koji je rekao da kad je on vidio da se ronioci iz slovenske i hrvatske strane, oni se surađuju i kaže, a mi koji navještamo evanđelje i koji smo dio katoličke crkve, ne bi surađivali, baš je crkva koja obuhvata sve narode. Alora, to znači kako mi ne bi surađivali? Mislim, samo možemo pitati kako i zašto ne bi surađivali, jer je to u sami suštini crkve da mi međusobno surađivamo. Ja već otprilike 35 godina surađivam na području katoličkih medija i tako da mi je jako drago kad vidim neke stare prijatelje, a mi je jako drago isto kad vidim nove, kad vidim da ima i u katoličkoj crkvi na području medijima budućnost, da ću oni sad u novo vrijeme koje ima nove izazove navješt evanđelja. Naš sugovornik progovorio o tome kako izgleda suradnja crkve s medijima u Sloveniji, ne samo katoličkim, već i svjetovnim. Ja se uvijek, ne znam, trudim nekako da nađemo, imamo na primjer neku WhatsApp grupu, to je ovako neka normalna komunikacija svaki dan, ako neko nešto treba, ja sam uvijek tamo da dadnem odgovor, ispred kamere uvijek odgovor koji koga trebam dati kao glasnogovornik, i ako neko treba i background pozadinu, isto tako mogu uvijek pojasniti. Tako da sad nakon 2 godine ja sam jako zadovoljan s tim komunikacijom isto tako između katoličkih medija i biskupske konferencije. Najavljeno je kako će se idući susret održati za 2 godine u Zagrebu.